prozivke da ćete eventualno u ovom sastavu biti žetončić, kako na to odgovarate? Vas bi na sladoled vodio, sjajno. A šta mislite, ili ja podsjećam na žetona? Ja mogu biti dobar i nedobar. Jel ja podsjećam i tjelesnom konstitucijom i svojim načinom mišljenja i svojim političkim i filozofskim stavovima? Dakle, to je neko od vaših kolega. Ja na te ljude neću biti. Neću, možda su ljudi nagovoreni, možda je dobio neku dnevnicu i tako dalje. Da su oni to pogledali kako treba. Oni bi vidjeli tada, kad sam ja zabunom glasao za HDZ, mi smo imali tad 16 točaka dnevnog reda. Nijednom se nije dogodilo nego taj put da sam glasao kao HDZ. A znate o čem se raspravljalo? Nije se raspravljalo o državnom proračunu. Niti o potpori slanja Hrvatske vojske u Ukrajinu i tako dalje. Nego o logopedima, hoće li biti ovaki ili onaki. Eto, to je isto da je izvučen zaključak da sam ja žeton ili žetončić. Ali vidjet ćete. Na koncu spasite ovo sad što sam ja rekao. Imate vi nekoliko žetona u Saboru? Neka ovo simpatični Hrvoje Zekanović kaže, ili Hrelja i tako dalje. Dobro, evo, i baš to da mi šef stranke sada ne isključuje mogućnost koaliranja sa HDZ-om, jel? Ja nisam nikada, to je Penava je to, to je kod njega bila reakcija na trenutačno stanje. A ja sam od početka za to da se razmisli o koaliciji s HDZ-om, ali da ona bude časna, da ona bude viteška, da ne bude podjela nekakvih resora, ministarskih mjesta i državnih tajnika. Ja sam čak kad smo Plenkovićevu vladu podupirali, rekao: gospodo, bude li im falio glas, ja ću im ga dati. I pozvat ću iz Domovinskog pokreta još nekoliko kolega, jer ne želim da mi se od Hrvatskog sabora pravi cirkus. On će nakon 3 dana naći tog jednog dvojicu i opet izglasati povjerenje vladi, ali je to sjajna prilika za predstavnika Domovinskog pokreta da kaže: gospodine Plenkoviću, evo vama vaše srpsko-hrvatske koalicije. Kad spominjete neku povijesnu srpsko-hrvatsku koaliciju koju je Milorad Pupovac spomenuo tom istom Zekanoviću kad su bili nasuprot. I đavo mene natjera da kažem: e, odlično, sad kad Pupovac bude objašnjavao Zekanoviću srpsko-hrvatsku, prvu srpsko-hrvatsku koaliciju, uključite se i ja. I pošto je čuo da se ja uključiti, nikad to nije spomenuo, a da vama za informaciju, 1905. godine Trumbić i Supilo, oni rade, oni iniciraju hrvatsko-srpsku koaliciju zato što je to vrijeme kad je nakon hrvatsko-ugarske nagodbe, odnosno nakon mađarsko-austrijske nagodbe, kojom je hrvatski prostor, jedan dio pripao mađarskom dijelu, drugi pripao austrijskom dijelu, Hrvati su se borili, specijalno Hrvati iz Dalmacije, da se to ujedini. I tada Trumbić i Supilo, Srbe, koji su imali veliku političku moć u Hrvatskoj, bilo ih je 24-25%, ali to nisu Srbi, ja sam u Saboru rekao, to su svježe posrbljeni hrvatski pravoslavci, jer Srba, etničkih Srba u Hrvatskoj nema, ja bih molio poslije da bude jedno takvo pitanje pa da i to objasnimo. Dakle, ali sad je poanta na sljedećem. Dakle, Trumbić i Supilo prihvaćaju Srbe jer im Srbi trebaju u borbi protiv austrijskih Nijemaca, jer im trebaju u borbi protiv Ugara. A Plenković sada poziva, jer oni su relativna snaga, ili oni bili Srbi ili se osjećali Srbi, ali to je 20-25% glasova. Danas je u Hrvatskoj manje od 3% Srba. Njih Plenković uzima za obračun s drugim Hrvatima. To je dakle, to je HDZ-u je trebalo dati taj glas i te glasove, a objasniti o čemu se radi. Često tvrdite da je Valerijanov memorandum najveći zločin Srpske pravoslavne crkve nad hrvatskog naroda. Pa možete li malo pojasniti da mu zapravo se ne može nigdje doći do informacija u literaturi? Mogu ja to dobro pojasniti. Ja sam došao ovdje, jedan od razloga što sam napustio Domovinski pokret, ja sam ušao ovdje kada je moj predsjednik imao tiskovnu konferenciju. Pa je tu bilo i tucanja, i mucanja, i uzdisanja, i tako dalje. I bilo je i priloga, i prijedloga, i veznika, i uzvika, ono što treba rečenica imati subjekt i predikat, teško se prepoznavalo. Kod mene to nije slučaj. Sve o čemu sam govorio, ja sam proučio i ja to znam. Dakle, taj Valerijanov memorandum, dokument koji još uvijek egzistira, on je nastao u 6. mjesecu 41. godine, ovo je odlično pitanje. Istodobno je Stevan Moljević stvarao svoj memorandum Homogena Srbija. Pravio je plan kako poklati, pobiti muslimane i Hrvate u Bosni i Hercegovini. Jedan dio hrvatskih prostora
napraviti nekakvim autonomnim pokrajinama i stvoriti homogenu Srbiju, ali stvoriti i nekakvu Jugoslaviju koja bi zapravo bila samo omeđen srpski prostor. A istodobno je u Muzeju Srpske pravoslavne crkve sastao se trust pravoslavno-srpskih mozgova da smisle najogavnije laži, podvale, kojima će u svijetu blatiti hrvatski narod. I dakle, oni šalju taj memorandum koji zovu Valerijanov memorandum, odnosno, mislim da je čak Valerijanovim memorandumom nazvao Stjepan Lozo, jedan sjajan povjesničar, a taj memorandum se zvao Dankelmanov memorandum po njemačkom okupacijskom generalu u Srbiji, što nije uobičajeno da se memorandum zove imenom onoga kome se šalje, nego se memorandum treba zvati imenom onoga koga je potpisao. Potpisao je dakle Valerijan. U tom Valerijanu memorandum stoji, neću ni o tome previše, ali da se zna, da je do konca šestog mjeseca u Hrvatskoj ubijeno preko 100.000 Srba u vrijeme kad ni Srba ni Hrvata nije ubijeno 1000. I to, pazite, i to je ubijeno 4 ili 5 puta više Hrvata negoli Srba. Kad nije 1000 ljudi ubijeno, oni kažu 100.000, nakon mjesec dana 180.000, nakon mjesec dana u 9. mjesecu 380.000 Srba. To je službeni dokument koji Srpska pravoslavna crkva nikada nije povukla, ali ovo što je vama novinarima posebno zanimljivo. U Beogradskom arhivu postoji kopija Valerijanovog memoranduma. Ja sam ga dobio, ja sam ga u Sabor nosio i dao kolegama, niko to nije čirilicu, ne znaju čitati, ja znam čitati. Ne zato što je onaj hrvatsko pismo, nego pismen čovjek treba znati. Dakle, u tom Valerijanovom memorandumu stoji sljedeće. Da je već 1941. godine da su u Gospiću pobijeni svi Srbi. A popis stanovništva 1948. godine, znači prvi popis nakon rata, kaže da u Gospiću i okolini, u samom gradu Gospiću ima nešto preko 1000, blizu 2000 Srba, a u Kotaru Gospić 8000 Srba. Posebno je zanimljiv ovaj Lapac, mjesto ustanka, da su hrvatske ustaše u jednom danu pobile 3000 Srba i da nijedan više živ nije, a onda dođe popis 1948. godine gdje stoji da je u Lapcu 10.000 Srba, a samo 129 Hrvata. U Glini još gora je ista stvar. U Glini su isto pobijeni svi Srbi. Popis 1948. godine kaže da u Glini okolini je 28.000 Srba i nešto vrlo malo Hrvata. To je taj dokument. Mi bi trebali saborsku sjednicu sve zanemariti, posvetiti saborsku sjednicu tom memorandum i ugovoru sa Srpskom pravoslavnom crkvom. A on je, nažalost, kod nas skriven od javnosti.